O, ja je jako volim. Volim njegovo ime. Znate li što me potaklo da pomislim pozvati tu mladu damu otpjevati je? Ona je prijateljica iz škole mojoj maloj curici Rebeki. Nešto sam jučer ujutro radio u sobi i slušao ih kako pjevaju. Pomislio sam, zasigurno pozvaću je otpjevati to nekada u crkvi. Putujući, povezao sam djecu u školu, a s njom sam razgovarao o pjevanju. Ona je rekla, nedavno sam ustala, možda to neću reći identično, ali rekla je, ustala sam jedne noći ili bila sam u krevetu i razmišljala sam o toj pjesmi i bila sam jako blagoslovljena. Dobro, pomislio sam kako je izvanredno to što tineđerka govori o blagoslovu Duha Svetog, pogotovo u ovakvom društvu u ovom gradu. Potrebno nam je više takvih tineđerki, zaista. I ova druga mlada djevojka koja je također pjevala baš prije nekoliko minuta, ne znam kako se ona zove, ali sam uživao u pjesmama ove djece, ovih mladih tineđerki. Znate, naš životni put primjer je drugima. Zaista jest. Stara priča prije nekoliko godina iz Engleske. Tamo je bio čovjek koji je mislio otići popiti piće sa prijateljima u božićno vrijeme samo zbog druženja. Otišao je ka svojim susjedima i izmijenio poklone, a svi su mu govorili, dobro John, popi samo čašicu ovoga, a gutlje ovdje i gutlje ondje i stvarno se opio. A na putu kući bilo je oko 15 cm snijega. I njegov dječak ga je pratio. On ga nije mogao nositi jer je bio pijan i na putu kući okrenuo se i zapazio kako se njegov dječak gotovo valja u snijegu. I rekao je, sine, zašto se valjaš u snijegu? On je rekao, tata, pokušavam slijediti tvoje stope. A on je uzeo malog dečka u naručje i rekao, Bože, od danas nadalje nikad više neću popiti niti jedno piće. Netko će slijediti vaše stope. Zato idimo ravno od kolijevke k Golgoti. Neka oni prate te stope. Evo, znam da je ovo večer gospodnje večere i imat ću kratko vrijeme govoriti vam o riječi. Ja volim razgovarati o njemu zato što mi je vrlo stvaran. Nedavno sam čitao članak, pošto opet razmišljam o djevojkama, o nečemu što se dogodilo na zapadu. Tamo je bio jedne noći dok je urlala oluja i puhao jak vjetar i tamo je bio, neki ljudi su imali molitveni sastanak. A molitveni sastanak je vodila vrlo atraktivna mlada dama, ne razmišljajući o opasnostima s kojima je suočena, jer je živjela negdje na kraju malog grada. A obično u to doba noći, kad bi molitveni sastanak završio, na ulicama je bilo puno ljudi. Oni su pjevali Gospodu i srca su im bila sretna. A pretpostavljam da su se svi skupa osjećali poput brata Billera maloprije dok je svjedočio. Bili su vrlo sretni i nisu mogli obuzdati radost, već su je morali prepustiti da se nekako izrazi. Kad je izrečen posljednji amen, svi su se uputili kućama, a mlada dama je uzela svoj kaput, namjestila kragnu i zakopčala ga, te krenula niz ulicu. Shvatila je da je hladna noć potjerala sve k njihovim kaminima, te se sama zatekla na ulici. Činilo se kako se zatekla u opasnosti. Znate, jako sam zahvalan što nas Duh Sveti može upozoriti na ono što dolazi kako bismo mogli izbjeći opasnosti. A ona nije razmišljala o strahu, već je samo pjevala tu staru pjesmu Ne nikad sama.
i dok je prolazila kroz grad, činilo se da je nitko neće ometati. Ali odjednom se vratio taj strah. Pogledala je, a blizu je stajao čovjek strašnog izgleda koji ju je gledao. Držao je ruke ovako i približavao joj se. Nije bilo izlaza, a ovo je istinita priča. I nije mogla pobjeći jer bi je uhvatio. Mogla je učiniti samo jedno. Nije mogla vikati, vjetar je jako puhao i gotovo ju podigao s ulice. Nitko je ne bi čuo, a i snijeg je zasipao. A mogla je učiniti samo jedno. Moliti. I tako je počela tiho šaptati molitvu Bogu. I rekla je da nije znala otkuda, ali odjednom je kraj vrata stajao veliki pas. I bio je nakostriješen. Prišao joj je, prošao tamo gdje je bio čovjek i silno lajao dok je prolazio pokraj čovjeka. A čim je čovjek otišao niz ulicu, pas se okrenuo i vratio i legao iza vrata. Božja volja brine za njegove. Bog povremeno radi čak i kroz psa ili životinju, ili ne neki drugi način, kako bi pokazao svoju slavu i svoju zaštitu. Jako sam sretan što ga poznajem u oproštenju mojih grijeha i sigurnosti da su moji grijesi u krvi jer mu ih svakodnevno ispovjedam. Jutro sam u poruci možda izgledao kao u naletima ili malo grub. Nisam imao temu baš za službu liječenja. Ali dovoljno sam dugo živio kako bih spoznao ovo, brate Tony, da ako čovjek čini upravo ono što se osjeća vođenim činiti, Bog se pobrine za ostatak na veličanstven način. Prvi put se takvo nešto dogodilo ovdje. Mi obično dijelimo molitvene kartice i izvodimo ljude, ali Duh Sveti me potaknuo pitati koliko je stranaca u zgradi i svi su bili. I tada im je On obznanio njihove želje i najavio njihovo izlječenje i ostalo. A to samo dokazuje da je poslušnost bolja od žrtve. Poslušnost i od masti ovnova. Tako sam večeras odabrao kratak citat o kojem ću govoriti samo nekoliko minuta. A prije toga pognimo glave samo na trenutak za molitvu. Gospode, Ti si vječni Bog. A mi Ti zahvaljujemo i slavimo Te zbog privilegije koju imamo doći pred Tebe putem molitve, znajući da nam je obećano, ako zatražite bilo što u mom imenu, ja ću to učiniti. I mi smo sigurni da ćeš nam podariti ono što tražimo. A večera se dogodilo toliko toga i osjećamo ako bismo morali završiti službu i otići kućama, mogli bismo reći da je ovo bilo dobro biti ovdje. Slušamo te sionske pjesme koje pjeva slušateljstvo i slušamo ljude dok uzdižu svoje glasove u molitvama, u razmišljanjima i u pjesmama, a pismo kaže, radujući se u srcima, pjevajući duhovne pjesme. Čuti ove mlade tineđerke u ovom mračnom času u kojem je brat Beller izrazio večeras da živimo, a slušati njih kako pjevaju te sionske pjesme. Čuti svjedočenje brata Bellera kako te prihvatio i što si učinio, te kako si ga učinio invalidom, kako bi on shvatio što bi on radio sada bez te ruke. To samo dokazuje da smo zaštićeni Tvojom milošću i snagom.
Neka bismo se svi večeras obazreli, Gospode, jer vjerujem da je vrijeme da napravimo inventuru, vrijeme provjere. Jer ne znamo kada će biti vrijeme provjere. Možda je kasnije nego što mislimo. Stoga razmislimo večeras o svojim putovima i namjerama. I zamolili bismo te da nam govoriš nekoliko trenutaka iz riječi, a poslije nas blagosloviš na službi Gospodnje večere, dok budemo uzimali izlomljene komade ovog beskvasnog kruha i vina koji predstavljaju Tvoje slomljeno tijelo i prolivenu krv za oproštenje naših grijeha. Naš najdraži pastor se večeras nije osjećao dobro, ali u našem telefonskom razgovoru on je to položio na oltar. Siguran sam da ćeš ti to primiti, Gospode. A ja nudim molitvu za njega jer ga mi volimo i mi ga trebamo. Molimo za njega i njegovu obitelj i za svaku obitelj koja je ovdje, te za sve večeras izgovorene molbe i neizgovorene također. Blagoslovi nas u daljnjim sastancima, jer to molimo u imenu Isusa, Tvoga Sina. Amen. Želim pročitati kratak dio pisma ovdje u 1. Kraljevima 19, počevši sa 9. stihom. Onda je ušao u neku spilju i prenoćio u njoj. I gle, eto k njemu riječi Jahvine. Što ćeš ti ovdje, Ilija? On odgovori, revnovao sam vatreno ili govorljivo za Jahvu, Boga nad vojskama, jer su sinovi Izraelovi napustili tvoj savez, srušili tvoje žrtvenike i pobili mačem tvoje proroke. Ostao sam sam, a oni traže da i meni uzmu život. Glas mu reče, izađi i stani u gori pred Jahvom. Evo Jahve upravo prolazi. Pred Jahvom je bio silan vihor, tako snažan da je drobio brda i lomio hridi. Ali Jahve nije bio u olujnom vihoru. Poslije olujnog vihora bio je potres, ali Jahve nije bio u potresu. A poslije potresa bio je oganj, ali Jahve nije bio u ognju. Poslije ognja šapat laganog i blagog lahora. Kad je to čuo Ilija, zakrij lice plaštem, iziđe i stade na ulazu u pećinu. Tada mu progovori glas i reče, što ćeš ovdje, Ilija? Želim uzeti za tekst za nekoliko trenutaka, što ćeš ti ovdje? Ilija je imao težak dan. Bio je na gori Karmelu. Vidio je kako se Božja slava spušta. Zamolio je za vatru s neba i onda zamolio da kiša padne na zemlju. I pod svim tim stresom, živci su mu skoro popustili. Oh, kako samo se mogu suosjećati s njim. A ovdje ga vidimo kako prvo propovjeda odmetničkoj naciji i Izabeli koja je željela živjeti po svome. A ljudi su stigli do toga da su odbacili Boga. Odbacili su sva njegova obećanja i sve njegove zapovjedi, te se više nisu držali njegovih zakona i nisu uopće brinuli za njega. A usred svega toga, Ilija se nije mogao nagoditi. Morao je ostati vjeran svojim uvjerenjima.
O, kako se to reflektira na današnji dan. I oni su imali kraljicu koja se zvala Izabela. A ona je zavela sve Izraelce svojim modernim, izvanrednim životnim stilom. Ona je uzrokovala da oni bludniče i čine zlo. Ako to nije dobra usporedba s danas, ali usred svega toga, Ilija, iako su mnogi Izraelci, tisuće njih su se nagodili želeći živjeti modernim životnim trendom, ipak Ilija se nije nagodio. On je rekao Izabeli gdje joj je mjesto i što joj je činiti. O, ona je mrzila tog proroka. Ali iako ona to nije tvrdila, on je bio njezin pastor. O, često oni to ne žele potvrditi, ali od Boga poslan čovjek nekoj zajednici je pastor cijeloj zajednici. Bilo da je baptist, prezbiter ili netko drugi, Bog pomaže svog čovjeka i on se neće nagoditi. A ponekad ga ljudi mrze jer on zastupa istinu. Ali ipak on je Božji pastor za taj čas. O, ona ga je prezirala. Ona bi učinila sve što je mogla da ga ubije. Ali ipak je on ostao vjeran Božjim principima i Božjim standardima. Njezine moderne zabave i druženja, šminkanje lica i odjevanje takve odjeće zaprljalo je naciju. Stari Ilija nije bio ugodan. Rekao joj je, gdje je, Bože, pošalji nam u ovom danu više Ilija koji se neće nagoditi s grijehom, nekoga ko će propovijedati istinu bez obzira na to koliko ona boli. Bog još uvijek ima sluge u svakoj zajednici koji se neće nagoditi sa stvarima svijeta. Iliji se nije sviđao moderni trend, već je ostao vjeran Bogu. I došlo je do konačnog obračuna. I ponovno je došlo do konačnog obračuna. A Ilija na gori Karmelu, dok su oni mislili kako su svi dani čudesa prošli, te kako takvo nešto više ne postoji, bio je jedan čovjek koji je vjerovao u njih. I on je rekao, dovedite sve svoje proroke. Sve ih dovedite na goru, pa dokažimo i vidimo čiji je Bog Bog. Ja volim to pismo. Oh, ako je ikada bilo vrijeme i mjesto da se trebala manifestirati istinska Božja snaga, danas je. Dokažimo čiji je Bog Bog. Ako je obrazovanje put ka slobodi, zašto ne djeluje? Ako su društveni položaj i slične stvari izlaz, zašto ne djeluju? Ako je potplaćivanje drugih nacija da nam budu prijatelji, pošto vidimo da nam okreću leđa čim uspiju, a ne možete novcem kupiti prijateljstvo. Prijateljstvo je Božji dar. Ako su velike crkve i veliki učitelji izlaz, zašto onda nemamo više Boga u našim zajednicama? Zašto se konstantno pomičemo unatrag? Ako su obrazovni programi, dobro obučena propovjedaonica i dobro uvježbani zbor, a cijelo vrijeme se konstantno udaljavamo od Boga, dakle, to ne djeluje. Što je znanost učinila? Znanost, kažete, doći će vrijeme kad će znanost moći ovo i ono. Što su oni učinili? Doveli su nas do toga da uništavaju cijeli svijet. Što oni rade? Kvare svijet umjesto da ga poboljšavaju. Nedavno mi je Al Farrar iz FBI, guverner mladih krajeva Sjedinjenih Država, doveo u svoj ured nakon što sam ga priveo Kristu u streljani. On je rekao, brate Braham, ja sam baptist. Čuo sam da si i ti bio baptist. Rekao sam, da jesam. On je rekao, ali ja nemam Duha Svetoga,
o kojem ti govoriš? Rekao je, misliš li da je to za mene? Rekao sam, jest gospodine. On je rekao, dobro, iznajmit ću apartman negdje u nekom finom hotelu. Idimo tamo, pa možda on dođe u hotelsku sobu i ispuni me Duhom Svetim. Rekao sam, ne morate imati hotelski apartman. Rekao je, dobro, gdje bi me on sreo? Rekao sam, upravo ovdje. Rekao je, on ne bi došao u ovu dvoranu, za ne u ovu streljanu. Rekao sam, on je otišao u kitovu utrubu po jednoga, u plamen po drugoga, on bi vas sreo bilo gdje ga vi želite sresti. Zasigurno. Bog vas želi sresti. On želi porazgovarati s vama. On će doći k vama. Dobro, Izabela je zaprljala zemlju, a Ilija je bio napetih živaca. I on je izveo velika čuda i prikazao znake na gori kako bi dokazao da je Bog još uvijek Bog, te kako on može odgovoriti putem čuda. A koje je to rezultate dalo? Prijetnje njegovim životom. Što je to donijelo? Umjesto univerzalnog probuđenja, donijelo je prijetnje njegovim životom. Kad joj je Ahab to ispričao, Izabela je rekla, neka mi bogovi učine sva zla i neka nadodaju ako mu sutra u ovo doba ne odsječem glavu. A Ilija, koji je pokušavao sa srcem od Boga, pokušavao je pokazati ljudima da je Bog još uvijek Bog. I to mu se osvetilo. I pobjegao je u pustinju kad je to čuo. Tamo je legao pod smreku pokušavajući pronaći utjehu. On je otpustio svog slugu. Naša priča se sastoji od tri dijela. Prvi, gora Karmela. Sljedeći, ispod smreke. I treći dio, Boga susreće u spilji. I ovo je vrlo čudno. Naš pastor to zna, a i ostali propovjednici. Promatrajte, nakon vaših gora Karmela, imat ćete smreku. Kad god čovjek doživi blagoslov, a Božja snaga se izlije i učini nešto za vas, promatrajte, Sotona je u tragu. Samo zapamtite da sutradan, nakon dobre nedjelje, ponedjeljak će biti težak, jer će on učiniti sve što može kako bi istjerao iz vas to povjerenje koje je Duh Sveti ubrizgao dan prije. I tako Ilija je imao velik dan i već je neurozan. Svi proroci mogli su biti proglašeni ludima. Isus Krist je proglašen ludim. Sve apostole javnost je proglasila ludima, jer je njihova služba bila toliko nadprirodna da su ljudi mislili kako oni nisu pri zdravoj pameti. Svatko tko pobožno živi u Kristu Isusu podnosit će progonstva. Vi postajete drugačija osoba. Kao što je brat Beller rekao, u ovom znaku u pozadini, nanovo ste rođeni. Postajete novo stvorenje u Kristu. Stare stvari su prošle, tjelesne stvari svijeta više vas se ne dotiču. I vi se ne dotičete njih kad pređete iz smrti u život. Kada Bog obuzme čovjeka, prvo što on učini sa crkvom, dovede je od svjetovnosti do svetosti. Dovodi ga iz smrti u život. Rađa se na novo. Postaje novi, ima nove ideje. Mi danas trebamo takvo oživljenje. To je uistinu točno. O, imali smo utapanje u duha. Imali smo duhovne blagoslove i duhovna uzdizanja. Ali to nam više nije potrebno. Potrebno nam je oživljenje duha živoga Boga u srcima ljudi. Nije nam toliko potrebno utapanje u duha ili duhovno probuđenje. Mi trebamo oživljenje. Oživimo ono što imamo, a ne da to duhovno probudimo. Ponekad to prouzroči izmiješanu grupu, ali nama je potrebno oživljenje koje će duboko prodrijeti, protresti i srediti sve. Poput stajanja pokraj morske obale.
Razgovarao sam sa nekom braćom u Puerto Riku prije nekoliko tjedana. Gledao sam to veliko more u Oluji, a valovi su bili viši od ovog šatora. I rekao sam, znate što, ono sada nema niti kapljicu više nego kada je potpuno mirno. Dobro, što znači to bučkanje i komešanje? Ono izbacuje sav otpad na obalu. To je ono što crkva treba, oživljenje koje će protresti svu svjetovnost i sve stvari svijeta, a u srca njenih vjernika vratiti čistoću i svetost Božju, poniznost. Zašto ljudi čim ako svako toliko nemaju oživljenje u duhu, budu toliko tjelesni i ravnodušni da postanu tobožnji, ukočeni, te se smatraju pravednima? Oni čitaju i proučavaju. I to je dobro, ali to nije ono o čemu razgovaramo. Vi znate više o riječi. Dobro je poznavati riječ, ali bolje je poznavati autora riječi, razumijete li? To nešto malo što izostavljate, to nešto u srcu što vas čini time što jeste, to je prava stvar. I kaže vam Ilija na rubu živaca svakako, uvijek mi ga je bilo žao. Bio je na rubu živčanog sloma, a taj veliki Izabelin udarac ga je dokrajčio. Pobjegao je u pustinju i legao pod smreku. O, to iskustvo ispod smreke. Mnogi smo se nalazili ispod smreke. Ja sam se često nalazio tamo, na mjestu kad ne znate što činiti. Zbunjeni ste. Iskreno, upravo sam sada ispod nje i pitam se, o Bože, što želiš da učinim? Znate, ljudi ispod smreke su poput Ilije, vole spavati. Ja propovijedam po spanijoj zajednici od bilo kog drugog na svijetu. Ljudi su toliko umorni, oni su psihički napeti, toliko da posvuda pune umobolne ustanove i bolnice. Oni su toliko u stanju neuroze da niti ne znaju što vjeruju i što hoće. Samo leže tamo i ne znaju što činiti. Oh, to je tužan prizor. Slušaj ovo, moj brate. Ne možeš sve ispiti. I ne možeš se izvikati. Niti možeš igrati karte dok ti ne dosadi. A mogli biste uzeti 1000 popodnevnih odmora i sve ih pokušati odspavati. I ne biste mogli. Sva naša pomoćna sredstva samo pojačavaju simptome. Moramo imati lijek za bolest. Moramo imati... Svi psihijatri svijeta to ne mogu izliječiti. Oni samo pojačavaju simptome. Lijek je u krvi Isusa Krista, a ne u odmoru na morskoj obali, niti u crkvenim himnama koje pjevaju zborovi, a mi danas pokušavamo sve ispjevati. O, mi ćemo biti kao Jonesi. I mi pokušavamo nešto drugo. Pokušavamo ih obrazovati. Postoji samo jedan način za to, a to je suočavanje sa činjenicama. To je točno. O, ako ste tužni i zbunjeni, nemojte se pridružiti crkvi. Dođite Kristu. To je jedino pomoćno sredstvo. Nemojte okrenuti novu stranicu, već počnite novi život. Krist je odgovor. On je ležao ispod smreke. Nije znao što činiti. Doživio je živčani slom. Tresao se. Bez sumnje, plakao je. Bio je u užasnom stanju. Mnogi od nas prolazimo kroz takva mjesta, pogotovo nakon iskustva gore Karmela. Netko me jučer pitao o tome. I kako to, što smo mogli učiniti, što se može učiniti za nas u to vrijeme? Samo se jedno može učiniti. Predajte se Bogu. A ja znam da se čovjek može previše naraditi, a čovjek može i premalo raditi. Čovjek,
Bog je znao da je ovom čovjeku bila potrebna hrana. Trebao je nešto pojesti. I tamo gdje je ležao, Bog je morao učiniti nešto za njega. Bog mora učiniti nešto za svakog čovjeka koji dođe pod smreku ili će se raspasti. On to mora učiniti. Ako njegov sluga leži pod smrekom i ne zna što činiti, a obavio je svoju misiju, Ilija je rekao, o Gospode, pusti me da umrem. Tako sam se osjećao kad sam izašao sa sastanka na kojem sam pokušavao i propovjedao i molio i nagovarao i promatrao anđela Božjeg dok se pokretao na sastanku i činio znake i čuda. I onda sjedio vani u autu i slušao ih kako viču govoreći, to nije ništa drugo nego psihologija. Sve to isprazno. To je isprazno. Sve to besmisleno. Oh, tada sam otpuzao pod smreku. Pomislio sam, Gospode, što si ti? Zašto si mi dopustio učiniti to? Što se tu može? Svi mi doživimo takva iskustva. Ali Jahvina milost njegovom sluzi. Bog zna vaše kušnje. Znajte ovo, On zna sve o tome. Tako je on sišao, znao je da njegov sluga treba malo počinka. Zato ga je stavio malo spavati. Dok je ležao tamo očekujući oporavak ili moleći za smrt, Gospode, moji su očevi umrli prije mene, a sada uzmi moj život. Dosta sam toga učinio. Plemenitu sam borbu izvojevao, trku dovršio. Ali bilo je još neobavljenog posla. Bog nije dovršio sa svojim prorokom. Još je bilo posla. I bez obzira koliko mi plačemo i mislimo jedno, drugo ili treće, ništa nas ne može uzeti dok Bog ne dovrši se nama. Ja sam jako zahvalan što znam to. Ponekad se osjećate kao što sam se i ja jednom osjećao kad sam stavio pištolj na glavu da bi počinio suicid, ali nisam to mogao učiniti. Skinuo sam rukavicu da se uhvatim za visokonaponsku žicu tamo gdje sam radio, ali nisam mogao učiniti to. Nešto me zaustavilo. Isti Bog koji je bio sa Ilijom vidio je mene ispod smreke. Moja žena i beba su ležale u grobu i moj otac i zet, a ja sam skoro skrenuo. Ležao sam ispod smreke. To je teško. Došao sam do točke da sam bio toliko izvan sebe, pokušavao sam namjestiti pušku da mi raznese mozak i nije htjela učiniti to. Vidite, bilo je još neobavljenog posla. Nešto se moralo obaviti. Bog nije bio gotov. On će se uvijek pobrinuti za vas. Jadan, umoran i iscrpljen sluga, on ga je vidio. Znao je gdje se on nalazi. On zna gdje se i vi nalazite večeras. Možda ste ispod smreke i sve je gotovo. Ali sjetite se, on zna gdje ste. Nije nam potrebno puno oporavka. Kao što je stara crnkinja s juga rekla, ona je doživjela nesreću. Udario ju je auto. I dobro ju je udario. A odvjetnik je pitao, želite li tužbu za odštetu? Rekla je, odvjetniče, molim te, nemoj dušo. Rekla je, dosta mi je štete, treba mi oporavak. A mislim da je ona dobro rekla ovoj zajednici i ovoj crkvi večeras i Americi osuđenoj na pakao. Ona se nije odmetnula, već je otišla. Ona nije na putu prema paklu, već je u paklu. Nije izgubljena, nije da će biti izgubljena, već je izgubljena. Ne treba tužbu za odštetu, već treba oporavak. To je istina. On zna gdje ste. On zna gdje ležite. I on je poslao anđela, a anđeo ga je dotakao i on je otišao spavati. A kad se probudio, pored njega su leželi pšenični kolačići ili nekakvi pečeni kolači. I on je rekao, Ilija, ustani i jedi. To je Božja milost njegovom sluzi. Razumijete? On ga odmara. Znate da je Isus rekao, dođite u pustinju da malo odmorimo.
Neki od ovih prijatelja koji misle da ne morate odmarati, vidimo da se oni brzo istroše. Ako ne misle na odmor, brzo propadnu. Mislim da se to dogodilo bratu Billy Grahamu dok je pokušavao prevršiti mjeru. Ljudska tijela su snažna, ali potreban im je odmor. Ako možete uzeti malo odmora i negdje otići, kritizirat će vas govoreći, mislio sam da je on propovjednik. Pogledajte ga kako peca na obali ili nešto poput toga, ali to nije bitno. Jahve će se pobrinuti za svoje. I dok je umoran i ožalošćen ležao pod stablom, Bog je umirio njegove živce. Nahranio ga je i ponovno probudio, i ponovno ga nahranio te ga ponovno stavio spavati. Znate, uvijek sam se pitao što je bilo u tim kolačima. Kakav je vitamin on stavio u te kolače? Svejedno, bilo što da je bilo, održalo ga je 40 dana i 40 noći. Otišao je osnažen tim kolačima. Bog večera zna da je ja treba malo njih. A siguran sam da i ova crkva treba malo njih. Udaljimo se od svijeta i odmorimo malo. Porazgovarajmo na kratko. Nemaš vremena za odmor, kažete. John Wesley je jednom rekao to. Rekao je, bojim se odmarati. Nemam vremena za odmor. Ali slomit ćete se ako ne uzmete malo odmora. I otkrili smo da je on otišao 40 dana i noći, a Bog ga je locirao da stoji. Ili da je uvučen u spilju. A Bog je htio privući njegovu pažnju, te je prošao olujni vihor koji je drobio brda. Bio je toliko jak da je lomio hridi. Ali Jahve nije bio u olujnom vihoru. On je prošao prije Boga. A onda je bio jak potres koji je zatresao zemlju. Ali Bog nije bio niti u potresu. I došao je oganj, a Bog nije bio u ognju. A onda je došao šapat laganog i blagog lahora. I Bog je bio u lahoru. I braćo i sestre, ja sam dovoljno dugo bio u spilji, a i vi ste da znamo kako je puno potresa treslo, puno buke, galame, uzbuđenja i sličnih stvari i velikih sastanaka, ali gdje je u tome bio Bog? Postoji razlog zašto sam rekao to što sam jutros rekao. Mora doći nešto dublje od službe liječenja. Mora doći nešto dublje od dara govora u jezicima. Mora postojati nešto dublje od snažnog olujnog vihora. Vihor je prošao, ali Bog nije bio u njemu. Mi smo imali snažne oluje, vihore po cijeloj zemlji i senzacije i krv na licu i rukama i razne znake, ali gdje je Bog? Ilija je čekao. Ipak, on je bio prorok. I on je to slušao. Nikada nije počeo uspoređivati oživljenja s tim. Nikada nije otišao nabaviti najveći šator u zemlji. Nikada nije otišao pojaviti se na televiziji ili nešto slično. Kako bismo mi to rekli? Sva ta velika galama, a Amerika je kriva što sluša te buke. O, mi volimo buku. Ali Bog nije u buci. Iako su to cijenjene stvari, ipak Bog nije u buci. Ako je tako, kada Afrikanci udaraju tum tum, nikada niste čuli takvu buku i ritam. Bog nije u tome. A mi smo imali silne olujne vihore, imali smo raznorazne vatre i potresne, i drhtavice, i velika probuđenja, i slične stvari. Bog nije bio u tome. Da je bio, pokazao bi se. Ali poslije toga je došao šapat laganog i blagog lahora. I Bog je bio u lahoru. To je ono o čemu danas govorim, prijatelji. Mi ljudi smo toliko smo zaneseni bukom, tako Amerika voli buku. Gledajte što oni danas rade. Uključite stari radio upravo koliko mogu sa rock'n'roll i boogie-woogie i takvim stvarima. Moraju to toliko pojačati da vam skoro popucaju ušni bubnići. Sva ta buka po cijele dane. A mi u crkvama udaramo bubnjeve, trčimo uokolo i vičemo i dozivamo i tulimo i dobro se zabavljamo. Nemam ništa protiv toga. Ali gdje je Bog u tome?
Što to čini? Cijepana su male komadiće koji se zovu zajednice Božje, Božja crkva, pentakostalni ujedinjeni jedinosi i sve ostale male denominacije. Bog nije bio u tome. To su Božje preteče. To je skela. Kada danas promatrate takozvano kršćanstvo i ljude koji idu u crkve i žive ugledno, a odlaze poričući liječenje i poriču Božju snagu i poriču posvećen život nazivajući vas fanatikom. Sjetite se, to je skela. To je, brate Wood, vjerujem da ti to zoveš stratištem. To je prividno. To je vanjska skela. Bog samo stoji na njoj kako bi izgradio zgradu. Slava Bogu. To je samo prividan okvir kojeg se kasnije sruši. Mi smo pljeskali i govorili slava Bogu kada uzvikuješ dobio si to. Metodisti su to rekli i Nazareni, a kasnije su otkrili da nisu dobili. Pentakostalci su rekli plješći i uzvikuj dok ne progovoriš u jezicima i tada ga imaš, ali smo otkrili da ga nismo dobili. Preostalo je samo još jedno i Bože odvedi me u spilju gdje ga mogu naći. Dobimo taj šapat laganog i blagog glahora. To nešto što stavlja glazuru na život. To nešto bez čega ste ništa, pa makar govorili jezike ljudske i anđelske. Makar mogli prorokovati i govoriti u jezicima i činiti znake i čuda i činiti čudesa i pokazivati velike znake, ali ako taj šapat laganog i blagog glahora nije tu, ipak ste ništa, kako pismo kaže. To je ono što mi sada očekujemo čuti. Imali smo grmljavinu, imali smo oganj, imali smo olujne vihore i potrese. Ali Bože, pošalji nam šapat laganog i blagog glahora. To je ono što trebamo. Slušajte, braćo, nama je potreban taj šapat blagog i laganog glahora. Šapat blagog i laganog glahora koji je govorio. Isus je rekao da niste mogli čuti njegov glas na ulici. Niste ga čuli kako viče. On je naš uzor. Gledajte na njega. Njegov duh je uspoređivan sa golubom. Blag. Tihe stvari su velike stvari. Jeste li znali to, prijatelji? Slušajte. Sunce koje daje život svakom živom biću na zemlji i botaničkom životu, biljkama, stablima, svemu, sunce daje život. I ono može podići milijune galona vode sa zemlje i načiniti manje buke nego mi da bismo napunili kantu sa pumpe. Vidite, to su velike stvari. Tihe stvari su velike stvari. Jeste li ikada čuli zemljino rotiranje? Jeste li ikada čuli planete kako prolaze po orbiti? Jeste li ikad čuli to? To su velike stvari. Jeste li ikada čuli izlazak sunca? O, mi mislimo da moramo imati puno buke, da moramo imati svirače limene glazbe, puno skakutanja, u protivnom nismo imali dobar sastanak. Mi mislimo da svi moraju biti na vrhu, pljeskati i slično. Mislimo da glazba mora biti u ritmu, a svi trčati kroz prolaze, imali smo to. Što se dobro izrodilo iz toga? Gdje je to? Gdje nas je to danas dovelo? U mnogo zbrke, u mnoge razlomljene denominacije, u uništeno bratstvo. Zasigurno jest. To su bili skakavci i gusjenice i razno razni insekti sa početka koje je Job vidio ili Joel ih je vidio, što je gusjenica ostavila, ljupilac je pojeo, a što je pojeo ljupilac, pojela je šaška i tako dalje, dok nisu pojeli sve do stabljike. Ali pismo kaže, ja ću obnoviti, kaže Gospod. Mi čekamo nešto. Od sveg uzvikivanja imali smo dosta vjetra i buke za obratiti cijeli svijet. Imali smo dosta uzvikivanja, hura i dozivanja i sličnoga dok, što je to učinilo? Nije izgradilo crkvu, izgradilo je denominacije. Učinilo je da su ljudi izašli sa napuhanim idejama i postali raskošni. Ne sviđa mi se to. Kad izađu na pozornicu, govore, o, pogledaj ga, on je princ, pogledaj ga kako je odjeven i uglađen. On zna lijepo pozdraviti i tako dalje. Bog ne bira to. Prorok je to mislio jednog dana. Otišao je pomazati slugu. Rekao je, on je najveći u obitelji. On će izgledati dobro, ali Bog ga je odbacio.
Ne morate imati prinčeve i takve da ustanu kao ne znam tko. Nije bitna odjeća koju odjevate ili rječitost vašeg govora, bitno je to nešto u vama, taj Božji glas. To je bitno. Prorok je prošao pored drugog i rekao, to nije on. Bog ga je odbacio. Prošao je pored trećeg i rekao, zar nemate još jednog? Rekli su, imamo još jednog malog rumenog dečka koji na planini čuva ovce. To je bio David. Kada su doveli ovog rumenog dječaka, pjegastog lica, pognutih ramena i umotanog u ovčije kožuhe, Bog je rekao, to je on. A svi ovi veliki kipovi i raskošne prolaze kod Boga. Možda ste doktor teologije, doktor znanosti, doktor prava, možda ste biskup, papa ili bilo tko drugi, ali potreban je Bog da bi napravio nešto iz ničega. A dok god možete biti nitko, Bog je netko. Dok god možete odmicati sebe, dotle Bog može ulaziti. Ali dok ste napuhani i uštirkani, dok imate najveće i najbolje, nemate ništa od onoga što biste trebali imati, a to je ponizno srce pred Bogom. I mi to znamo, braćo. Zasigurno. Zasigurno nikada niste vidjeli ili niste čuli izlazak sunca. Nikada to niste čuli. Jeste li ikada po noći izašli van čuti rosu? Što bismo mi bez nje? Vidite, to nije potrebno. Kažem vam jedno sada, to je šapat. Vode koje žubore i poskakujući prave veliku buku ne reflektiraju ljepotu zvijezda, već malo, duboko i mirno jezero reflektira ljepotu zvijezda. Mi večeras trebamo to duboko, bogato iskustvo, to nešto u nama što ne mora uzvikivati iako može, ali mi stavljamo sav naglasak na naše uzvikivanje. Možda nikada nećete govoriti u jezicima, iako možda hoćete, ali mi stavljamo sav naglasak na to. Možda nikada nećete prisustvovati Billy Graham ovom sastanku, Olar Robertsovom sastanku ili mom sastanku. Ne morate, ali morate imati tu dubinu Božije vječne ljubavi. Tog duha unutar sebe koji vas čini time što jeste. O tome sam jutros govorio. Zato sam vodio crkvu oko Golgote. Nemojte misliti da zbog toga što ste govorili u jezicima ili zbog toga što toliko dobro poznajete pismo ili zato što ste čitali nečije knjige i znate više od nekog drugog, on je rekao, zabilježi one koji tuguju i plaču zbog gnusoba koje se čine u gradu. Koga bi on večera zabilježio u našim gradovima? Vidite, bitna je dubina duha, a ne površina. Nije dobra ljuska oraha, već orah ispod ljuske. Ako imate veliku praznu ljusku, nemate ništa unutra. Mi večeras trebamo dubinu Božje ljubavi. A kada je Ilija čuo taj šapat laganog i blagog lahora, ništa ga nije opterećivalo. Što ste vi čuli o svemu tome? Za par dana ćete otići. Čuli ste Billy Grahama, čućete Oral Robertsa, čućete i druge velike ljude. Nemam ništa protiv tih ljudi, oni su Božje sluge, ali nemojte slušati buku. Slušajte taj šapat laganog i blagog lahora, tu dubinu nečega što ulazi u ljudsko srce i oduzima vam svu ludost. Oduzima vam svu svjetovnost. On čini da zamrzite stvari svijeta i zavolite Božje stvari. To je dubina. To je jezero koje reflektira zvijezde Božje vječne slave. On donosi suze na oči, donosi neizrecivu radost ispunjenu slavom. On čini da izdržite kada vas sve iznevjeri. Čini kada dođe bolest ili čak i smrt, on još uvijek u sebi sadrži refleksiju Božjeg blagoslova. To malo, duboko jezero reflektira nebo, a ne vode koje žubore. Vode koje žubore nisu jako duboke. Mirne vode su duboke. Neka nam Bog večeras pomogne, prijatelji, dok se približavamo stolu Gospodnje večere, kako bismo se prisjetili toga. Bez obzira što vidljivo radimo, koliko dobrih stvari činimo, reći ćete, dobro, brate Brahame, ja odlazim u crkvu, pokušavam živjeti najbolje što mogu. Dobro, nemam ništa protiv toga, brate. Govorio sam u jezicima, brate Brahame, uzvikivao sam u duhu, to je dobro. Ali ja ne pričam o tome, brate. To još uvijek nije sve, ja ne pričam o tome. Ja pričam o tom šapatu laganog i blagog lahora, o nečem bogatom i kraljevskom.
To sam nekada vidio u starim majkama kad sam dolazio ovim prolazom prije mnogo godina, suze su tekle niz njihove obraze kada bi se jedan grešni dečko ustao doći pred oltar. Danas ja pozovem i gledam dečka kako dolazi, a oni sjede i žvakaću gumu. U čemu je problem? On, propustili smo čuti to. Što ste vi čuli? Što čuješ? Na kraju smo vremena. Čujete na televiziji i na radiju, u časopisima i novinama da će u ovoj zemlji jednog dana biti vihor. Što vi slušate? Čuti to? Po cijele dane ta besmislica sa uključenim alarmom na radiju kako biste čuli kada će meci zasuti ili bombe. Ja ne slušam te stvari, ja očekujem čuti glas. Dođi gore, dobro učinjeno, moj dobri i vjerni slugo. Što vi slušate? Znate, mislim da smo previše zaokupljeni pažljivim slušanjem svih stvari svijeta i tome sličnog, tako da ne možemo čuti taj šapat laganog i blagog lahora. Čuli smo pastora koji je rekao, samo se pridruži crkvi i sve će biti u redu. Čuli smo neke koji su rekli, samo progovori u jezicima i sve je riješeno. Neki kažu, samo uziku i sve je riješeno. Ne možete čuti taj šapat laganog i blagog lahora koji obogaćuje život nečim dubokim i čini vas onakvima kakvi biste trebali biti. Pšenica ne rađa pšenicu zato što je na čokotu ili na stabljici. Korov je također na stabljici, ali potreban je život u čokotu kako bi rodio pšenicu. Voda koja pada vlaži ih oboje. Oboje se raduju zbog nje, oboje rastu od nje. Ljudi i žene mogu odrasti uzvikujući i proslavljajući Boga, mogu govoriti u jezicima i pripadati crkvi, plesati u duhu, plaćati desetak, a da im u srcima ipak nema tog šapata, laganog i blagog lahora, Božje izobilne i duboke ljubavi. Kad bih tijelo svoje predao da se sažeže kao žrtva, a ljubavi ne bih imao, bio bih ništa. Kad bih na hranu siromasima razdao sve svoje imanje, ipak bih bio ništa. Imam puninu vjere da mogu brda premještati, još uvijek sam ništa. Ja govorim u jezicima ljudskim i anđeoskim, ipak nisam ništa. Vidite, taj šapat laganog i blagog lahora koji govori u vašem srcu mijenja sve odnose, mijenja prirodu i vi postajete novo stvorenje u Kristu. Što čuješ? Ovisno o tome što slušaš, prijatelju. Ako slušate, ne primjedbe, ne ocjaj, ali ako očekujete čuti o velikom probuđenju negdje gdje su okupljene na desetke tisuća ljudi, samo idite, ali slušate krivu stvar. Ići ću tamo vidjeti, kažu da oni imaju veliku grupu. Nema razlike, hipodromi je imaju. Svi drugi je imaju, rock and roll pjevači je imaju. Idem po nešto drugo. Ako idete po bilo što drugo, ali ako slušate bilo što osim tog šapata laganog i blagog lahora, vratite se u spilju. Vratimo se pod smreku, dok se ne budemo mogli pripremiti, biti tiho i čekati. Neka grmljavina prođe, neka potresi protresu, neka olujni vihori prođu i neka oganj spali što god hoće. Mislim na tu pjesmu. Gospode, nauči me čekati dok srca gore. Dopusti mi poniziti moj ponos, pozvati tvoje ime. Obnovi moju vjeru i zadrži pogled na tebi, da bi na ovoj zemlji bio ono što ti želiš da budem. Ja to želim. Oni što na Gospoda čekaju, obnovit će svoju snagu. Poletjet će na krilima poput orlovskih. Vjerujete li to? Tršat će i neće se umoriti. Hodit će i neće klonuti. Nauči me Gospode, čekati. Neka grmljavina prođe, neka oganj spali, ali dopusti mi čuti taj šapat laganog i blagog lahora, kako kaže, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, udaljite se od smreke i izađite iz spilje. Želim pokriti lice s njegovom krvi i otići s riječima, da Gospode, sada vjerujem. Pomolimo se, o Gospode, stvoritelju neba i zemlje, autoru vječnog života i davatelju svih dobrih darova. Budi nam milostiv, Gospode, mi smo u potrebi čuti, podigli smo, Gospode, svoje glasove i čuli smo mnogi glasove.
Mnogi govore, dođi u ovu crkvu, ako se pridružiš našoj crkvi, mi imamo najbolju grupu u gradu, najljepše odjevene ljude i gradonačelnik dolazi k nama. I mnogi na svojim sastancima, Gospode, dovode guvernere da održe govore. O Bože, zadrži me dalje od toga, Gospode. Sakri me u spilju i dopusti mi čekati, Gospode. Zašto bih brinuo zbog onoga što guverneri govore? Ja želim čuti taj šapat laganog i blagog glahora mog spasitelja. O, pomozi mi čekati, Gospode, i obnoviti snagu dok čekam na tebe. I pomozi ovoj crkvi, Gospode, da bi čekali na tebe. Obnovi njihovu vjeru i obnovi njihovu snagu, neka se uzdignu na orlovskim krilima. Neka bi oni slušali, Gospode, ne buku niti uzvik, već neka slušaju taj šapat laganog i blagog lahora. Gospode, za nekoliko dana ja se penjem čekati u spilji. O Bože, pomozi mi, Gospode, oslijepi me i prigluši moj sluh za stvari svijeta, za popularnost ili za slavu, ili za bilo koju ispraznu stvar koju ovaj svijet nudi. Dopusti mi ostati tamo, Gospode, dok ne čujem šapat laganog i blagog lahora, a onda dopusti sluzi svome izaći, Gospode, leteći na olovskim krilima. I daruj to, Gospode. Blagoslovi ovu malu crkvu, blagoslovi našeg brata Nevila, oduzmi bolest iz njegovog želuca, Gospode, i odbaci od njega. Upregni ga, Gospode, i neka bi se osvježen vratio. Obnovit će svoju snagu. Daruj to, Gospode. Oprosti nam grijehe naše, dolazimo sada k stolu Gospodnje večere, Gospode. Ti si rekao, tko nedostojno jede i pije, osudu svoju jede i pije, ako u tome ne razabire tijelo Gospodnje. Pomozi nam, Gospode, pretraži naše duše, naša srca, iskuše nas i vidi ako postoji išta nečisto u nama, ako postoji, oprosti nam, o Bože, dok ponizno čekamo na tebe, mi to tražimo u imenu Isusa, tvoga Sina. Amen. Nauči me, Gospode, čekati na koljenima, jer ćeš u svom pravom času odgovoriti na moju molbu, to je točno. Nauči me ne pouzdavati se u tuđa djela, već u molitvi čekati odgovor od tebe. To je ono što želim, odgovor s neba. Želim čuti njegov glas, a ne glas menadžera, niti glas gradonačelnika, niti glas guvernera, niti glas biskupa. Želim čuti tvoj glas, Gospode. Tu blagost i nježnost Duha Svetog, kako govori u mom srcu, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni. Da, Gospode, sada ležimo ispod smreke, čekamo vidjeti što će on reći. Neka vas Gospod sada blagoslovi svakoga ponaosobno. Tko želi da ga se sjetimo u molitvi, da vidimo kako podižete ruke i govorite, Gospode, nauči me čekati, nauči me, neka bih zaboravio sav svoj ponos, dok drugi odlaze činiti takve velike stvari, neka bih ponizio svoj ponos i samo pozvao tvoje ime. Nauči me ne pouzdavati se u tuđa djela, već u molitvi čekati odgovor od tebe. Ilija je samo čekao, čuo je grmljavinu, čuo je sjevanje, čuo je lomljavinu stjena, čuo je vatru, čuo je olujni vihor, ali on nije očekivao to, to čak nije niti pomaklo proroka. Pustio je da to prođe, ali kad je došao šapat laganog i blagog lahora, zgrabio je svoju grtač i njime prekrio lice i otišao na dno spilje. A Gospod je rekao, idi, stani na stijenu. I ja to želim čuti, stani na stijenu. U redu, vrijeme je sada za Gospodnju večeru. Neka vas Gospod blagoslovi, mislim da prije nego učinimo to, želimo ponuditi molitvu za sve koji su ovdje podigli ruke, jer zaista žele da im Bog progovori. Je li netko od vas ovdje večeras ispod smreke? Podignite ruke, zasigurno, zasigurno jesmo. Mnogi ste u spilji i čekate, vidjeli ste sve ovo kako prolazi, čuli ste za velika probuđenja Billy Grahama, Oral Robertsa, moja vlastita posvuda uokolo, Tommy Osbornova, Tommy Hicksova, sve to prolazi, ali gdje je to? Gdje je taj glas? Kažete, uzvikivao sam sa Jusupsima. Ja sam plesao u duhu su,
maskal harpsima, radio sam i sve ostalo. Radio sam sve to, ali gdje je to nešto, brate Brahame, što bi me pritisnulo i stavilo na mene toliku brigu za izgubljene duše da ne bih mogao spavati zbog toga? Dobro, jedino će takvi ući, to Biblija kaže. Zabilježi samo one koji tuguju i plaču zbog gnusoba koje se čine u gradu. O, tamo ćemo to trebati, prijatelji. Pomolimo se ponovno. Gospode, molim te, Gospode, o, ja mogu previše pjevati, mogu previše propovijedati, mogu previše uzvikivati, mogu previše plakati, ali nikada neću previše moliti. O Bože, pretraži me i iskušaj. Kao što sam malo prije govorio o dubokim jezerima, kako oni reflektiraju zvijezde, stavi dubinu svoga duha u nas, Gospode. Kao što je prorok David rekao, povedi me k mirnim vodama. Ne k vodama koje žubore, već k mirnim vodama. Povedi me tamo, Gospode. Utišaj me, ja sam neurozan, sad sam uznemiren. Učinio sam sve što si mi rekao da učinim, koliko ja znam. Obišao sam naciju i svijet, propovjedao, plakao i uvjeravao. A ti si bio vjeran i izbacio si taj mesijanski znak kako bi pokazao da ti to radiš, Gospode, a ne čovjek. Ja sam zahvalan zbog toga, ali Gospode, ja sam večeras ispod smreke. Pitam se zašto se oni ne pokaju, zašto ova Amerika ne može vidjeti to, Gospode. Jesu li njena čula toliko otvrdnula ili je crkva toliko tijesno organizirana, oni neće surađivati, neće ništa drugo osim kritizirati. Ali ja sam večeras potpuno uvjeren, kao što je Ilija bio ispod smreke, da ti imaš još 7000 onih koji nisu prignuli koljena pred Balom. Ti imaš mnoge svece na zemlji danas koji očekuju dolazak Gospodnji. O Gospode, smiluj nam se. Iskušaj nas i stavi u svoju mjernu ljestvicu. Ako se nađemo prelagani, o Gospode, očisti nas onda od naših grijeha i načini nas onakvima kakve nas ti želiš. Daruj to svakom pojedincu u ovoj crkvi, jer to tražim u Isusovom imenu. Amen. Evo sada slijedi vrijeme Gospodnje večere i molimo da vas Bog sada blagoslovi. Svi koji moraju ići i ne žele uzeti Gospodnju večeru, okupite se ovdje u srijedu na večer jer će ponovno biti sastanak. Nemojte zaboraviti moliti za mene, trebat će mi molitve u sljedećih nekoliko dana. Evo, nemojte to uzeti olako, stavite me na svoje srce i molite za mene. Trebam vaše molitve. Moram donijeti odluke koje mogu značiti razliku za milijune duša. Nešto se mora učiniti. Ja sam išao koliko god sam mogao vlastitom snagom. Ja moram imati viziju od Boga za sebe. On će mi pokazati za druge, ali ja moram imati nešto za sebe. Trebam to. Molite za mene. On će to poslati ako budete molili. Vozajući se danas, gledao sam uokolo, bio sam pred tvojom kućom, brate Roy, ali nisam htio ući. Bili su parkirani automobili, dugujem tebi i sestri Slaughter posjet i ja, Meda i ja smo se vozili. Rekao sam, dobro, vratit ćemo se malo kasnije, ali sam poslije bio preumoran i nismo se vratili. Obilazeći, vozeći se cestom, mislio sam, o Bože, nešto se mora učiniti, negdje te moram pronaći. Vrijeme pritišće, noć pada, kraj vremena je tu, minuta prije ponoći. Uočiti prisutnost neprijatelja, drhtavicu, neurozno stanje, tenzije u svijetu i ne znati da vam je to suđeno, razumijete? O moj Bože, poletimo se orlovskim krilima, odletimo u ruke njega koji je isti jučer, danas i zauvijek će biti isti. Evo. Za sve koji žele ostati na Gospodnjoj večeri, drago nam je što ste ovdje za vrijeme zajedništva. Dobro, imate u 1. Korinćanima 11. poglavlje, vjerujem. Prepustit ću ti čitanje, brate Nevile, ako želiš. For I have
received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat, this is my body which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner also he took the cup, when he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as ye drink it in remembrance of me. For as often as ye eat this bread and drink this cup, ye do shew the Lord's death till he come. Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup. For he that eateth and drinketh unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. For this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. For if we would judge ourselves, we should not be judged. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. To nije potrebno objašnjavati, to je upravo tako. Ako nedostojno jedemo i pijemo, osudu svoju jedemo i pijemo ako u tome ne razabiramo Gospodnje tijelo. Zbog toga su među vama mnogi slabi i bolesni, a mnogi umiru. Razumijete li? Kada prilazimo uzeti Gospodnju večeru, svaki kršćanin bi trebao uzimati Gospodnju večeru. To vam je dužnost. To je otkrivanje karata. Razumijete? Isus je rekao, tko ne uzme od nje, nema udjela sa mnom. Vidite, a tko nedostojno jede ili pije, osudu svoju jede i pije. To znači da griješite ako ste još u svijetu i činite stvari svijeta, a ljudi vas vide kako uzimate Gospodnju večeru. Samo navlačite na se sramotu i naudit će vam. Ne znači da će nauditi Bogu, već vama. Neka zato svatko ispita samog sebe. A prije nego pristupimo ovom svetom trenutku, zamolite Boga da ispita moj život. I ako sam učinio išta pogrešno, oprostite mi zbog toga. Ja to nisam htio, ja ću to ispraviti ako mi on otkrije. Ja ću moliti isto za vas. Kaže, zato kad se sastajete, pričekajte jedni druge, pričekamo jedni druge i molimo jedni za druge. Mi želimo uzeti ovu Gospodnju večeru, a ako je ne uzmemo, nemamo udjela s njim. To je on rekao. Prva ili Sveti Ivan 6. poglavlje. Dobro, pomolimo se. Vi tiho molite za mene dok ja molim za vas. Ja molim da tvoj duh, o Bože, molim da nam oprostiš sve naše grijehe. O Gospode, čuj našu molitvu. Ovo je naša molitva za oproštenje, Gospode. Molimo za oproštenje, molimo za milost. Oprosti nam, Gospode, kao što je zapisano u Tvojoj riječi. Oprosti nam grijehe naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u napast, već nas izbavi od zla. Jer Tvoje su kraljestvo, sila i slava zauvijek. Amen.